sam gubio voljene osobe u životu. Danas, nažalost, razumijem i osjećam svaku riječ koju mi je Fred tada izgovorio. Dolazit će Božić i Uskrsi. Djeca će rasti, imat ćemo malena, svakodnevna veselja i tuge, ali mog prijatelja Freda neće biti da to s njim podijelim. And skipping over the ocean like a storm, I'm going where the sun keeps shining through the pouring rain. Smijeh je bio ljekovit, a Fred je bio majstor ljekovitog smijeha. Da umjesto mene danas stoji ovdje i govori, točno znam, da bi nam ispričao neko...